Onda sigurno je do sudnjeg dana. Jako duhovito, zete. A da, cijeli dan te ganja neki majstor iz servisa. Koji majstor? Šta hoće? Dolazi ovdje? Ne, ali je zvao i zaprijetio da će doći. Kako je zaprijetio? Pa kad neko kaže naći ću ga makar u mišoj rupi, onda to zvuči kao prijetnja, ne? Zapišli ih soma kuna. Dobro, šta ti ne nađeš nekog ozbiljnijeg majstora? Pa ovo je...